Malo prije spomenuti predsjednik SLS-a Dario Hrebak je u N1 studiju uživo. Dobar dan, dobrodošli gospodine Hrebak. Ja sam tu naveo neke teme moguće o čemu se proteklih tjedana govorilo, pa da bi bile i teme ovoga sastanka, ali sad za ovo drugo ustaški pozdrav, zakon o obnovi, ne znam, ali sigurno izbor predsjednika Vrhovnog suda je na dnevnom redu. Je, sigurno je. Čuo sam se bio sa premijerom. Bit će sigurno to jedna od tema sastanka. To je naravno bila do ljetne pauze, dosta vruća tema. Osobno očekujem da će sad ta procedura ići puno glađe, da će to imati svoj epilog, ali evo, pričekajmo danas dok vidimo, najavio nam je premijer da će nas sve okupiti, što je danas i učinio, i da ćemo onda razgovarati ne samo po pitanju predsjednika Vrhovnog suda, nego i u nekim drugim temama koje su sad aktualne u Hrvatskoj. Dobar, što se tiče ovih kandidata koji su prijavljeni, znamo koji su to i znamo na koga tipuje ovog puta predsjednik Republike, kakav je stav HSLS-a o sucu Radoslavu Dobroniću? Pa ja kad sam to i čuo, ko će biti od predsjednika kandidat, s obzirom da mi ipak moramo tu zavrzlamu jednom razriješiti, da sam i rekao da ovi kandidati koji se i nude, da su ok, dakle da nemaju neki zamjerki, prošli su već sad i nekako medijsko sito i rešeto. Mi ćemo sad danas razgovarati, vidjet ćemo kako će biti stavi ostalih koalicijskih partnera. Mi nemamo problem ni sa jednim od ovih kandidata koji su ozbiljni kandidati. Nemamo nikakav problem, tako da vidjet ćemo kako će biti stav najveće stranke u koaliciji. Ali evo, uvijek razgovaramo sa svojim koalicijskim partnerima na zajedničkim sastancima koje premijer redovito održava. Što se tiče samog HSLS-a, dakle, mi nemamo problem da i bilo koji od ovih kandidata koji su dosta ozbiljni bude i novi predsjednik Vrhovnog suda. Da, ali samo je jednog spomenuo predsjednik Republike koji na kraju ima pravo predlaganja, a to je baš Radoslav Dobronić. Je li moguće da vi dignete ruku za taj prijedlog, pa bude li HDZ protiv toga? Ne, HSLS ima neki svoj stav. Dakle, HSLS ima svoj stav. Naš stav je vrlo jasan. Nemamo preferiranog kandidata, svi su oni za nas ok kandidati, ali s druge strane, mislim da bi trebali stvarno staviti epilog na ovu temu. Ja mislim da će se to na kraju krajeva i dogoditi, tako da neću ni odgovarati na hipotetska pitanja, ali sigurno ćemo mi imati svoj stav, pa onda bi bio u HDZ-u da imamo drugačije stavove. A ja osobno mislim da je ih premijer Plenković isto tako već javnosti dao do znanja da će se sjesti i razgovarati. Ja mislim da će se oni dogovoriti, tako da ne bih onda ni prejudicirao nikako. Jel vam se čini da je to na tragu dogovora s obzirom na recentne izjave jednog i drugoga? Pa mislim da je, ali kažem, pustimo, ipak ne bih htio sad prejudicirati neke stvari ipak prije koalicijskog sastanka sa i nekim našim drugim partnerima. Ne znam kako će možda i neki drugi partneri reagirati na tu temu, vidjet ću danas, poslušati ću, ali stav HSLS-a je jasan. Mi nećemo sigurno raditi problem oko toga jer svi ovi kandidati su ok. Mislim da je tako i stav većine u javnosti, da je to ok. Što se tiče predsjednika, on uvijek ima pravo predlagati, ali isto tako pa i nas se valjda nešto pita. I mi možemo donijeti neki svoj stav. Međutim, u ovom trenutku mislim da je loptica na zemlji, to je dobro i da ćemo doći do nekog zajedničkog rješenja i da će se uvažiti i ono što koje su predsjedničke ovlasti. Dakle, on ima neke svoje ovlasti koje su njegovo pravo i on će ih sigurno iskoristiti, ali isto tako zato i je politika mogućnost kompromisa, dogovora i rješavanja stvari. Vjerujem da su njih dvoje sjeli, vidim da su već neke zajedničke teme imali, vidim da su izabrali neke bitne funkcije ovo tijekom ljeta, tako da vjerujem da će se naći, da će naći zajedničko rješenje po ovom pitanju. Da, dobro, čekamo sad tu odluku, odnosno mišljenje opće sjednice Vrhovnog suda o ovim kandidatima. Ona ide u proceduru. Je li moguće Sabor, da Sabor glasa za nekoga, odnosno da bere nekoga ko nije dobio pozitivno mišljenje, koje je i neobvezujuće? Uvijek je sve moguće. Ne treba ni omalovažavati funkciju Sabora. Sve je moguće. Dakle, sve je moguće, ali ne vidim tu svrhu. Ne vidim što ćemo mi s tim dobiti. Dakle, kandidati su jasni, kandidati su ok, vidjet ćemo što će reći i Saborski odbor za pravosuđe, tamo će se oni pro forme ispitivati, jer znamo svi koja je procedura, ali isto tako to je po meni sve u redu, demokratska rasprava. Ja ono što očekujem da ćemo se dogovoriti i očekujem čak i da ćemo nakon današnjeg sastanka imati i nešto više informacija i da ćemo imati neki zajednički stav kao koalicija. Pitam vas zbog toga jer predsjednik Saborskog odbora, vaš kolega gospodin Mišel Jakšić, mi kaže da mu se čini da na Vrhovnom sudu drukaju za svog kolegu, sad vede predsjednika gospodina Mrčelu, pa da je to isto kao da bi saborski zastupnici birali saborske zastupnike jedni druge. Sve je moguće. I da mimo tog njihovog mišljenja misli da nije nikakav problem i da Sabor treba odlučiti.
sve je moguće, lobiranja su dopuštena, različiti stavovi, različite razmišljenja su dopuštena, samo opet kažem, treba se sjesti i dogovoriti. Dva čovjeka ovdje imaju potez, mi smo ovdje ostali samo tu da kreiramo raspravu, sukreiramo i tako dalje, ali politički realnost, politička realnost je da se njih dva moraju dogovoriti, da moraju naći ime, inače ćemo doći u određeni, što se kaže, i cajtnut, a i u određenu stvar koju ne vidim što donosi. Dakle, ja mislim da su njih dvoje ozbiljni ljudi koji će se na kraju po ovom pitanju ipak dogovoriti. Dobro, što su još teme za pa dom spremni? Rekao mi je vaš kolega iz parlamentarne većine, gospodin Pupovac, nije tema danas. Ali je li tema izmjena zakona o obnovi? Pa sigurno će biti aktualno, barem ono što smo do sad imali uvijek proceduru. Mi smo vrlo ozbiljno razgovarali barem 3-4 teme svaki put na našim koalicijskim sastancima. To je uvijek imalo itekako smisla, uvijek su to bile konstruktivne rasprave, svako je dao doprinos raspravi. To je ono što mene, zašto se ja i pojavljam na tim sastancima, to nisu sastanci samo pro forme, nego su doista sastanci na kojima i mi kao koalicijski partneri možemo dati svoje primjedbe. One se nekad ne uvaže, nekad se uvaže, ali to je opet politička realnost i ja sam osobno s tim zadovoljan. Bitno je da mi uvijek na kraju imamo svi zajednički stav, dakle ne samo HDZ i da smo mi samo tu neki slijepi poslušnici koji prate ono što HDZ radi, nego i mi neke stvari možemo isto tako sukreirati, to je sukladno nekom našom izbornom legitimitetu. Ono što očekujem da će biti teme, bit će sigurno teme, dakle turizam, turistička sezona, kako je to prošlo, ono što nas očekuje jesen. I recimo tema koju ću ja otvoriti, što smatram da je iznimno bitna, a to je tema reformi. Osobno smatram da smo mi sad u jednoj dobroj situaciji. Kada pogledamo unazad 2 godine što smo sve prošli, mislim da je situacija onako, neću reći ružičasta, ali sigurno je puno bolja nego što se možda iko pretpostavio prije 2 godine da bi mogla biti. Dakle, imamo odličnu sezonu iza nas, imamo relativno stabilnu situaciju s koronom. Tu sam osobno jako zadovoljan što nakon Švedske mi imamo jedan od najliberalnijih pristupa po pitanju korone i što je to urodilo plodom na kraju krajeva, što nismo popustili razno raznim pritiscima, oštrijim mjerama i tako dalje. Vidimo da to dosta dobro upravljamo, ali moramo isto tako znati da je sad prilika, 3 godine blagostanja, realno gledajući su ispred nas, rast BDP-a u sljedeće 2 godine već najavljen, vidimo da je BDP ove godine nešto viši i sad treba ići u reforme. Sad, kad, ako ne sad. Dobro, dakle, kad kažete reforme, što vam prvo pada na pamet? Pod broj 1. Dakle, ne može se više dogoditi da mi stalno vučemo i da Zdravko Marić non stop vuče tu priču kako otkud pronaći novac za milijarde kuna u veledrogerijama, za zdravstveni sustav, ovo što ste rekli sami, obnova grada Zagreba. Sad nam dolazi 45 milijardi kuna iz MPO-a gdje će većinom biti novac za digitalizaciju. Ne može se dogoditi da obnova Zagreba sad kasni zbog toga što nisu sređene među ostalim i zemljišne knjige, katastar, gruntovnice. Recimo, ja 4 godine kao gradonačelnik radim u gradu Bjelovaru, imamo kao i većina drugih gradova u Hrvatskoj, gotovo svi, imamo katastre i gruntovnice, kje podaci nam se zasnivaju na knjigama još iz Marije Terezije. Dakle, to je nedopustivo u doba 21. stoljeća. Mi moramo krenuti u digitalizaciju javne uprave. Dobro, što ste vi napravili s tim katastrom? Konkretno, to je obveza gradova i općina, jel? To je obveza gradova i općina, ali takvih primjera imate i gdje je obveza države. Ali je jako malo tih, dakle, koji su to napravili absolut, za sebe. Mislim da je Varaždin jako blizu, mislim da je Sveta Nedjelja to odradila. Bjelovar će bilo vjerojatno biti 3. grad, manje gradova ne spominjene, puno lakše to napraviti na gradu od 5000 stanovnika ili Bjelovar koji ima 40.000. 4 godine radimo na tome, par milijuna kuna smo već uložili u tu priču i još barem 2 godine imamo posla ispred sebe, 6 godina. Ali smo krenuli prije 4 godine, naravno sad se ja mogu pohvaliti. A zašto drugi nisu? A gledajte, bolje je 1 milijun kuna podijeliti udrugama i dobiti na izborima. Šta mislite, da je meni bilo lako izdvojiti svake godine, ne znam, XY novca za tamo nekakva povjerenstva koja će ubrzavati tu kompletnu proceduru? Dobro, ajde, vi ste to napravili u Bjelovaru. Kako godina? To onda prenijeti na državnu razinu kad već spominjate reforme? Digitalizacija. Dakle, da onda moramo ići pravosuđe, kao što je pravosuđe već jednim dijelom i digitalizirano. Neki dijelovi su stvarno dobro napravljeni. Recimo, primjerice, Ministarstvo graditeljstva, izdavanje građevinskih dozvola. Opet da se pohvalim, grad Bjelovar je među, već godinama među prva 3 najbrže grada koji izdavaju najbrže građevinske
građevinske dozvole. Zašto? Zato što smo digitalizirani. Dakle, kod nas vam treba građevinska dozvola u prosjeku nekakvih 15 dana. A što nije još Anka Mrak-Taritaš tamo imala neke dozvole koje su omogućavale da u jednom danu svi dobiju dozvolu svugdje? Sve je to onako lijepa pričica. Neke su stvari dobro napravljene, neke stvari nisu, ali mi imamo ozbiljnih problema. Dakle, sad je vrijeme za reforme. 3 godine nema nikakvih izbora. Dakle, nikakvih izbora, znači nema izlika. Sad možemo krenuti. Recimo, osobno bih, ono što bih osobno, razgovarao sam čak nešto i s ministrom Marićem i vjerujem da je i on za tu ideju, moramo pronaći prostor, dakle, da se ide u reformu dodatnog rasterećenja rada. Dakle, treba pronaći prostor, par milijardi kuna, nije to jednostavno govoriti, ja znam da nije jednostavno i sam sam prošao kroz priču da je sad konkretno Bjelovar najveći hrvatski grad bez prireza, nije mi bilo lako, nama je to 15% izvornog proračuna, ali smo pronašli uštede, danas, evo da se pohvalim, danas grad Bjelovar ima više novaca nego kad smo imali prirez i porez na potrošnju. Dakle, nemamo ni prirez ni porez na potrošnju, a više novaca. Kako je to moguće? To je neka ekonomska teorija, što više ideš rezati poreze, to će ti se kasnije duplo vratiti. Dakle, i to smo mi napravili i mislim da je sad vrijeme da i država proba to napraviti. Sjećam se razdoblja kad je došla korona, sjećate se, bio sam kod vas u emisiji i rekao sam mi nećemo bilo imati problema s koronom i nismo imali. Zašto? Zato što smo stanjili se na vrijeme i onda one godine koje dolaze kad su godine besparice, onda imate mogućnost da jednostavno lakše puno preživite. Ako trošite do nemilosti kada ima novaca, jednog dana će doći sušne godine. Nama je sad trenutak, evo ja ću to danas upozoriti, 3 godine blagostanja pred nama. Imamo 45 milijardi NPO-a, imamo redovitih strukturnih kohezijskih fondova, imamo još dodatno budžet će rasti. Dakle, to će biti ogromna količina novca na tržištu i ajmo sada sa tim novcem nešto konkretno napraviti što će donijeti plod u onim godinama kada možda neće biti tako. Dobro, već ste dugo u ovom istom društvu, da tako kažem, s premijerom Andrejom Plenkovićem na čelu, poznavajući njega, njegov sistem rada i sve ostalo, hoće li on poslušati taj vaš savjet? Mislim da hoće da je to na tragu neke njegove politike. Mislim da će tu morati se napraviti, pogotovo u zdravstvenom sustavu. Recimo, s nekim ministrima sam razgovarao, s srpskim kolegom Aladrovićem, on će ići definitivno u jedno dodatno i rasterećenje i ubrzavanje i digitalizaciju svog resora. To mi je rekao da je tom stremi. Dakle, i rada i socijalnog dijela njegovog resora. I mislim da će jedni ministri morati ići. Recimo, poljoprivreda. Poljoprivreda je strateška grana. Mi sutra otvaramo i doći i premijer, otvaramo Gudovački sajam. Mislim da smo u ovoj krizi shvatili koliko je sama poljoprivredna proizvodnja i poljoprivredna samodostatnost u hrani bitna i sad je prilika da kad smo postali toga svjesni da nešto konkretno po tom pitanju napravimo. Hoće li to moći s ovim sastavom izvesti premijer ili treba malo rekonstruirati i osvježiti? Nije bitan toliko sastav koliko je bitna odlučnost. Dakle, mi se moramo odlučiti želimo li to ići sad u ovu priču ili ne. Ja mislim da je savršeno vrijeme, 3 godine bez ikakvih izbora. A to svi znamo, dakle, svi to pričamo da je to savršeno vrijeme. Ali očekujem da će se to i dogoditi. Evo, to ću temu otvoriti. S istim licima. Dakle, mislite da ne treba osvježavati nešto? Premijer je onaj koji je mandatar, premijer je onaj koji će odlučiti da li su njemu dovoljni ovi kadrovi koje ima, li će morati pojačati. U to se ne bih htio miješati. Osobno sam zadovoljan načinom na koji funkcioniramo. To sam javno rekao. S druge strane, na kraju krajeva, kad pogledamo i alternativu, koja nam je alternativa? SDP ima svojih problema, Možemo je sad opterećeno sa Zagrebom, imamo Domovinski pokret u rasulu. Mislim da mi moramo sad skupiti glave, vidjeti da realno gledajući imamo komotnu situaciju da nam se oporba raspala, ali to ne treba znači da se mi trebamo ljuljati, baš naprotiv. Mi sad možemo neopterećenim prozivkama oporbe, neopterećeni, ajmo reći, pritiscima, možemo komotno se pripremiti i napraviti nužne reforme koje su nam potrebne kako bismo doista za 3 godine bili bolji nego što smo danas. Znači, vidite sad tu situaciju da u narednom periodu se kaže od ovih 60 bolnica ne trebaju nam ove 3 ili ona će imati manje odjela, tamo u ovom sektoru ćemo smanjiti broj općina. Ja sam političar, nisam stručnjak. Ja sam političar, nisam stručnjak, ali svi u Hrvatskoj vide da moramo napraviti određene promjene. Do koje mjere će promjene ići, kako, na koji način, to neka kaže struka. Ali svi vidimo da to mora ići u nekom smjeru. Mislim da smo dobro odvozili i odradili ovu dionicu. Sjetite samo problem s Agrokorom, poslije toga smo imali problem s koronom, izišli smo iz svega toga relativno neokrznuti, možda čak i bolje nego neke druge zemlje. Ja sam s tim osobno jako, jako zadovoljan. Dobro, ali sad, zašto ne bi napravili potez više? Iz čega smo
izašli, nismo napravili taj potez više kad se radi o obnovi. Mislim, taj zakon se pisao 6 mjeseci i onda je trebalo godinu i pol dana da se shvati da zakon nije dobar, odnosno godinu dana, da zakon je neprovediv i da ga sad treba mijenjati. Pa što je to? Ne znam koliko se sjećate. Mislim, vi govorite uvijek o tom isporučivanju, a ovdje nije isporučeno ništa. Sjećate se, bio sam kod vas u emisiji, pa sam rekao, pa ste se svi začudili kad je zakon usvojen, sam rekao, ali nemojte da vas to prevari, pa nema šanse da se kroz godinu dana barem nabave javne provedu. I to se je dogodilo, dakle, nemoguće je preko noći. Ja sam onak bio malo zazir od te teme, zato što sam jedini rekao, ljudi, nemoguće preko noći to napraviti. Godinu i pol dana se ništa neće dogoditi. Jer jednostavno takva hrvatska birokracija, sjeća se, bila je dosta burna kad ste mi čak i rekli, ali kako je to moguće. To je tako, jednostavno takav imamo sustav i sad vidimo koliko je ta birokracija zla i koliko nam ta birokracija radi probleme. Dobro, ali Gunju su ono obnovili u godinu dana. A ljudi nemaju vremena za čekanje. Ljudi nemaju vremena za čekanje. Gunja je obnovljena u godinu dana nakon onoga što se dogodilo s nasipom. Gunja je jedno malo mjesto. Dakle, ne dobro, ali ima tamo par sto kuća isto. Ja mislim da se ovdje radi o 20.000 objekata. Znate, mislim, nije to isto. Ali se slažem. Ok, jedan dio je napravljen, drugi dio se repovi dan danas vuku, jel tako? Znamo kako se to obnavljalo na brzaka, pod kojom cijenom i tako dalje. Ne bih htio trošiti riječi na to. U svakom slučaju, ovo sve slažemo i vi i ja da treba tu dodatni napor uložiti i da se treba još određen zakon. Ali vjerujte mi, evo i sad kažem, ni to neće ubrzati nikakvu proceduru. Mi moramo shvatiti što je tu glavni problem. Glavni problem je birokracija, neriješeni imovinsko-pravni odnosi, nesređene dakle gruntovnica i katastar. Ljudi vjerojatno su imali pitanje kako su te kuće napravljene u smislu dokumentacije. Ima tu puno problema i neće to biti tako lako. Dobro, pogotovo to smo znali i prije nego se pisao zakon, pa se moglo to zaobići na način da se znamo i sami kako se zakon donosio, koliko brzo, pod kojim okolnostima, kakvim pritiskom. Ma nije ali brzo, dobro. Pa čekali smo da prođu izbori, pa je onda donesen tek u 9. mjesecu, a ljudi su mislili da će biti donesen u 3. četvrtom. A sjećamo se, to ste sad dobro jako podsjetili me. Da, čekali smo da prođu izbori, znači zakon se pisao svega, mislim, 2-3 mjeseca, a htjeli smo prije izbora da se napišu u tjedan dana. A kakav bi bio zakon da se pisao u tjedan dana? Dakle, ima sve to svoje i crno i bijelo. Osobno se slažem s vama da to treba napraviti brže, ali opet da smo u tjedan dana napisali zakon, baš me zanima kako bi onda izgledao. Sjećam se tog perioda pred izbore, ajmo sad napraviti zakon, do izbora je 2 tjedna, ajmo prije izbora napraviti zakon. Znači u 2 tjedna bi ga napisali, a sad kad smo ga 3 mjeseca pisali, opet smo vidjeli da ima manjkavosti. A to se moglo vidjeti i tad kad je napisan da su ove manjkavosti takve kakve jesu, ono, mislim. Ali dobro, da ne ulazim sad u to, puštam vas da idete na taj sastanak, da se pripremite. Prije toga, hvala vam što ste bili gosti. Hvala vam još jednom.